Isus preko redovnika otkrio čovječanstvu. Samo ovo tražimo od vas. Jednostavno je. 2007. godine Isus i Marija počeli su davati poruke svećeniku Benediktinskom opatu. Poruke su objavljene u knjizi Nisinu Hesu, imaju imprimatur biskupa. Objavljene su na mnogim jezicima. Ovo su riječi Isusa. Isus otkriva kako se to na mnoge duše pokušava zavarati. Te da te duše Sotona navodi na krivnju, malodušnost, nedostojnost prijateljstva s Bogom. Ali Bog ne želi da tako razmišljamo. Isus od nas ne traži savršenstvo, nego povjerenje. Isus govori da toliko duša ne napreduje u svetosti jer se ne pouzdaju u njegovu milost. Isus govori, mnogi se pokušavaju promijeniti samo ljudskim sredstvima. Zaboravljaju da sam ja svemogući, milosrdan. Spreman vas u svakom trenutku izliječiti, posvetiti. Pomoći onima koji su svojim slabostima i grijesima pouzdaju moje srce. Ne tražim savršenstvo od onih koji sam izabrao da budu moji prijatelji. Samo želim da mi daju svoju nesavršenost, svoje grijehe i da mi dopuste da učinim za njih ono što sami nisu u stanju da učine. Rekao sam apostolima, bez mene ne možete ništa učiniti. Zašto to zaboravljate? Riječ je o ogromnoj snazi koja ozdravlja, oslobađa duše. Jer kad ovo pravilno shvatite, vas prisiljava da se meni obraćate za sve potrebe tijela, uma, duha i dopuštate mi da tada budem vaš i liječnik, i spasitelj i Bog. Dođite mi, govorit ću vam u srce, kao što prijatelj razgovara s drugim. Ljubavni dijalog je bitan. Stavi me uvijek na prvo mjesto. Stavi me prije svega. Ne prepuštaj se osjećajima krivnje koji vas napadaju jer ne ispunjavate ideal koji ste sebi postavili. Ne tražim da budete vjerni idealu. Molim te samo da mi budeš prijatelj, da živiš svaki trenutak u milosti mog prijateljstva. Sve je ostalo iza toga. Savršenstvo je plod prijateljstva sa mnom, a ne preduvjet za to. Mnogi su zbunjeni. Moje prijateljstvo nije stečeno, nije nešto što se stječe mjerenjem standarda savršenstva koje ste si postavili. Moja prijateljstvo je čisti dar. Moje prijateljstvo je dar mog srca i nudim ga svima vama potpuno slobodno. Neka vam ove predivne Isusove riječi budu na duhovnu korist, te potaknu vama nadu i potaknu vas na prijateljstvo sa Isusom Kristom. Nećete požaliti. Ovi videi su preporuke i savjeti. Nemojte svaku riječ koju vam kažemo doslovno shvatiti ili uzeti zdravo za gotovo. Molimo vas da se uvijek prvo pomolite i obratite Isusu Kristu i Duhu Svetome za sve odluke koje napravite u životu. Hvala na razumijevanju. Isus i Gospa te vole. Ako želiš, možeš im pomoći. Podijeli ovaj video sada na društvenim mrežama i lajkaj video. Pretplati se i klikni zvonce, pa onda sve, jer u suprotnome YouTube ne može javiti kada dođe nova epizoda. Ako ne znaš šta bi komentirao, komentare slobodno napiši Živjeli Isus i Gospa. Sve je u potpunosti besplatno, a nama stvarno puno znači u borbi širenja Kristove slave. Hvala vam od srca. Gospa ima poruku za tebe. Isus ima poruku za tebe. Vole te i žele te vidjeti u raju. Žele te u raju. Sada im predaj svoje srce. Sada im predaj svoj problem. Ne pitaj se može li to Bog riješiti. Ne vrijeđaj Boga, nego mu samo predaj problem.
i vjeruj da će doći. Uzdaj se u Boga, ali Bog traži da se ti poniziš i da i ti nešto daš od sebe, a to je tako malo. Traži tvoje vrijeme, traži tebe u sakramentu ispovjedi, traži tebe da se pomiriš sa neprijateljima. Tražiš da oprostiš svima koji su te povrijedili, traži tvoju ljubav. Ako ti Bogu daš svoje srce, On će zaista to srce uzeti i pretvoriti je u zlatno i vječno srce Isusove pobjede. Stoga, ako ti Bog daje pobjedu u rukama, nemoj odbit. Ako ti Bog daje milosrđe, nemoj ga odbit. Ako Bog traži samo to malo da mu damo svoje vrijeme, nemoj ga odbit. Vjeruj u njegovu majku, vjeruj u njegovu moć, vjeruj u krunicu, vjeruj u crkvu, ne osuđuj crkvu, moli se za nju. Ne osuđuj druge, moli se za druge. Ta, nemoj sudit da tebi ne bude od Boga suđeno. Opraštaj svima i Bog će oprostiti tebi. Živi sakramenat oproštenja i kada živiš u oproštenju, ti si bacio bombu koju su drugi tebi bacili kad su te ranili, kad su te povrijedili, kad su te osudili. Ta bomba neće eksplodirati kod tebe, puknut će kod njih, ako oni sami ne maknu od sebe. Oproštenje je dar od Boga. Oprosti svima. Amen. Ako vam se sviđa epizoda, molimo vas da ostavite like i komentar. Pretplatite se i kliknite zvonce, zatim tipku sve obavijesti. Sve je u potpunosti besplatno i pomaže nam širiti Kristovu slavu. Od srca vam hvala i za najmanji znak pažnje. Podijelite video kako bi mogli širiti slavu Boga i da zajedno pobjedimo zlo u svijetu. Vama je to nekoliko sekundi, a nama je veliko kao nebo. Zapamtite, bez vaše pomoći ne možemo uspjeti, jer vi ste srce kanala. Svaki dan se molimo za sve vas koji ste pretplaćeni i molimo vas da se molite za nas da zajedno pobjedi ljubav Isusa Krista na svijetu. Slobodno nas pratite na društvenim mrežama. Molimo vas da svi komentari budu pristojni, jer u suprotnom imamo filtere koji brišu sve one koji dolaze samo iz razloga da šire mržnju. Mržnja nam nije potrebna. Potrebna nam je ljubav i razumijevanje. Širimo zajedno mir, jer ljubav Božja nalazi se u nama.